zaštite djece, nećemo govoriti o identitetima osoba, međutim spomenut ćemo da smo kao inicijativa zastupnica u 10. mjesecu još poslale potpise sa molbom Ustavnom sudu da što prije razriješi taj slučaj i da ga shvati kao prioritetan s obzirom na to da se radi zaista o sudbinama maloljetne djece i žene koja je pretrpjela nasilje. Da ne govorimo specifično samo o tom slučaju, ali reći ću da ovo nije prvi i jedini slučaj u kojem niže instance sudova okolnost da se dogodilo nasilje bilo nad ženom, najčešće ženom, ja, bilo nad djecom, a ovdje imamo oba ta elementa, ne uzima kao bitnu okolnost za odlučivanje u drugim obiteljskim stvarima kao što su i skrbništvo i viđanje i tako dalje. To smo već vidjeli. Ovaj slučaj je posebno težak jer ima i prekograničan karakter. Međutim, mi apeliramo još jednom da bez obzira kako se slučaj razriješio, da se takvi slučajevi svi moraju uzimati, dakle, kao prioritetni i hitni slučajevi jer ne mogu, dakle, i djeca i u ovom slučaju njihova majka, mjesecima ne znati šta će se dogoditi sa djecom i da li će ostati u Hrvatskoj. Dakle, to nije opcija da ih se dodatno traumatizira još i sudskim postupcima, posebno njihovom duljinom. Reći ću još jednu stvar. Osim ovog slučaja, dakle, evo, na tjednoj bazi i ovaj tjedan, u ponedjeljak, je kod mene bila jedna gospođa koja je također žrtva nasilja, gdje u cijelom isto njenom sudskom postupku je bilo vidljivo, dakle, da okolnost da je bila žrtva nasilja uopće u građansko-procesnom sporu, gdje je njoj zapravo oduzeta sva imovina pod prisilom i prijetnjom nasiljem, uopće ta okolnost da je bila žrtva sa svim dokazima policije, sa činjenicom da je taj njen bivši suprug zaista i završio u zatvoru, sa činjenicom da je se nasilje dogodilo nekoliko dana prije nego što je prisilio da potpiše sporni sporazum pomoću kojeg je onda oduzeo svu imovinu. Dakle, ni to sud u sve te dokaze nije uzeo kao bitnu okolnost da kaže da je sporazum sklopljen pod prisilom. Ja? Isto kao što i u ovakvim slučajevima, gdje su djeca u pitanju, okolnost da se dogodilo nasilje bilo nad partnericom, bilo nad djecom, ne uzima kao ključnu pri odlučivanju o pitanju skrbništva, viđenja s roditeljima i tako dalje. To smo već vidjeli, razgovarali smo o tome na koji se način tretiraju pomoću nekih potpuno neznanstvenih koncepata takvi slučajevi. Ovo mora prestati i apeliramo na sve razine da se ovakvi slučajevi rješavaju hitno i da se element činjenica nasilja uzima kao bitna okolnost pri donošenju odluka. Hvala.